godinama slušamo kako turizam nije samo sunce, more, kako nije dovoljno turizam imati samo u srcu one sezone, to jest ljeti. Turisti su sve zahtjevniji, žele sadržaj, žele sport, žele da se događanja odvijaju i u jesen, i u ljeto, a i u zimu. Upravo time rukovodi se vaša tvrtka koja već godinama ovdje pokušava oživiti bol da živite 365, što je i geslo naše turističke zajednice HTZ-a. Pa da čujemo što to sve imamo u bolu, zašto doći i sada u ovom jesenskom periodu ovdje na bol. Poduzeće Big Blue Sport postoji već 25 godina. Mi smo isključivo turističko poduzeće, imamo i ugostiteljstvom se bavimo, ali poduzeće je krenulo sa vodenim sportovima. Jedrenje na dasi, kajak, SUP je sada zastupljen. I prije 16 godina ovo poduzeće je oformilo biciklistički centar koji je krenuo sa iznajmljivanjem bicikla. Tu su počele i ture, razni izleti po otoku Braču, zatim izlet na otok Hvar koji je popraćen krasnom turom od 22 km od Jelse pa preko Starog grada nazad za Vrbovsku. Međutim, to nije bilo dovoljno kako se turizam sveo samo na 7. i 8. mjesec. Razmišljali smo jer je Big Blue Sport obiteljska firma. Tu su suprug koji je uglavnom se bavi sportom i ima ideja kako privući turiste u bol. Razmišljali smo o tome da oživimo predsezonu i na kraju posezonu, znači 9. i 10. mjesec, kako privući gosta da dođe u bol. Počeli smo sa humanitarnim prvomajskim krosom koji je polučio izvrsne rezultate. Ljudi, odnosno gosti, turisti su bili jako zadovoljni zato što su tih 10 dana svog odmora u bolu imali znači sport za svoju djecu, jer tu je postojao i mali dječji kros i taj veliki kros od 8 km. Potrudili smo se da napravimo kamene medalje koje su kao suvenir brački i taj pokal kameni isto kao suvenir za totalnog, znači, pobjednika. I sad da bi po sezonu oživili, zamislili smo da oformimo jednu biciklističku utrku koja bi bila prvenstveno profesionalnog karaktera i ovog rekreativnog sportskog, tako da se može i domaći svijet, domaći ljudi, djeca i amateri uključiti. Tako smo, prošle godine je bila prva utrka, ove godine s ponosom možemo reći da je završetak Hrvatskog kupa ovdje u bolu i očekujemo dosta ljudi, bit će 14 kategorija, što djece, što žena, što muškaraca, i opet sa tim kamenim medaljama koje su suvenir Brača i trofej sa biciklistom. I evo, odaziv je izgleda dobar, ljudi se uključuju, zovu, pitaju i mi smo ponosni na to što možemo živjeti tu posezonu, pa ako Bog da, stiče i stranci, Slovenci, Njemci, Mađari. Upravo ovdje iza naših leđa prošle godine bio je red carpet. Ja vjerujem da je ovo jedina utrka u Hrvatskoj, ako ne i u regiji, koje bicikle počinju svoj start na crvenom tepihu. Hoće li to tako biti i ove godine? Točno. Znači, nastavljamo sa tradicijom red carpeta na startno-ciljnoj ravnini. Čak i proširujemo ovaj red carpet ove godine da zadovoljimo svim uvjetima koje trebaju biti postignuti, tako da, da, spremni smo. Ajmo sada čuti nešto više o utrci. Koliko je ona dugačka, gdje se vozi, koliko je ona teška? Prvo trebam napomenuti da utrka ove godine je završetak kupa Hrvatske u XCO kategoriji. Sama staza je duga 4200 metara. To je glavna staza. S druge strane imamo i dječju stazu. Dječja staza vam je 800 metara. Onda na ovu metražu, nadodamo broj krugova određenih za kategorije. E sad, kad već pričamo o danu utrke, pa da čujemo kada je taj dan utrke, od kada se natjecatelji mogu prijaviti, tko se sve može prijaviti? Prijave će biti otvorene ovih dana.
Možete se prijaviti putem weba na stranici koju vidite na zaslonu. Mogu se prijaviti svako koji ima licencu i također rekreativci i sport kategorije za koje ćemo napraviti jednodnevnu licencu koja će vrijediti za ovu utrku i natjecanje. A osim što će se skupljati bodovi, skupljat će se i jako bogate nagrade. S jedne strane smo vam pripremili novčane nagrade, a i sa druge strane također medalje i pehare napravljene sa bračkog kamena, tako da budu atraktivnije. E sad, ajmo još ponoviti, znači imamo utrku za djecu, utrku za žene, utrku za muškarce, rekreativnu utrku, profesionalnu utrku, pa znači da svako ko je dobre volje, a možda i ovi grintavi loše volje, u biti svi se mogu prijaviti. Tako je, za svakoga se na utrki na dva kola oko bola nađe mjesto. Vi ste prošle godine sudjelovali na prvoj utrci na dva kola oko bola, pa da čujem dojmove kako je bilo. Sama ideja u samom startu mi se dosta svidjela jer je riječ o Zlatnom ratu, o najljepšoj plaži u Europi i tu su naši prijatelji iz Big Blue centra su napravili stazu iznad Zlatnog rata po šumi. Sam cilj i start su bili na samoj plaži što je dosta interesantno i dosta je bilo zanimljivo. Utrka ko utrka, bilo je dosta natjecatelja, nije bilo nešto ekstra zahtjevno, tako da smo mi i rekreativci se mogli uključiti u cijelu priču i bilo je dosta interesantno, super. Prošla godina je bila prva godina, prva i za mene i za utrku. Moram priznati da je bilo poprilično komplicirano i teško za mene kao nekoga ko nije profesionalac, ali uzbudljivo, jer na domaćem terenu teško možete naći nešto tako dobro složeno i nešto što može dati toliko uzbuđenja. Hoćete li onda i ove godine prihvatiti taj izazov? Hoću, sad od prošle godine znam kako otprilike izgleda i šta bi trebao paziti kod pripreme. I ako staza bude onaka kao prošle godine, ja mislim da će to biti super. Sudeći po broju furešta na Zlatnom ratu, ali ovdje u samom mistu, uopće se ne bi reklo da je polovica 9. mjeseca i da smo već zagazili u postsezonu. Ali ja vjerujem da i ove manifestacije koje organizira tvrtka Big Blue uvelike pomažu produženju turističke sezone. Upravo kako ste i kazali, evo sredina mjeseca je rujna, u Bolu još uvijek ima negdje oko 3.500 gostiju, vidjeli ste i moving na plaži, u mjestu, događanje sportova na vodi, na moru. Biciklizam, evo, koji već ozbiljno ide i drugu godinu za redom je ova biciklistička utrka na dva kola oko bola, koja ove godine znači ulazi u jedan viši rang i boduje se za Hrvatski kup. Iako smo to već rekli, moramo još jedanput ponoviti. Znamo da je Zlatni rat simbol cijele Hrvatske, da je to nešto što se poznaje u cijelome svijetu. Međutim, imati crveni tepih i voziti biciklu po crvenom tepihu, to je stvarno unikatno. To je neprocjenjivo, rekli bi. Znači, Zlatni rat nije simbol samo Hrvatske, hrvatskog turizma, najprepoznatljivi simbol naše domovine, a imati još crveni tepih i voziti biciklu po najljepšoj plaži na hrvatskom Jadranu je, evo, ponovit ću ponovno, neprocjenjivo. Subota, 6.10. Vidimo se na dva kola oko bola.